Jedno od pitanja koji kršćani najčešće žele izbjeći, posebno kada razgovaraju sa onima iz druge vjere, jeste pitanje kako Bog može biti i troje i jedan istovremeno. Mnogi kršćani izbjegavaju pitanje jer ni sami nisu sigurni što da misli o trojstvu. Siguran sam da su se moji prijatelji muslimani često zabavljali slušajući me kako pokušavam objasniti da ne vjerujem u tri Boga. To je vodilo do mnogih zanimljivih razgovora. Dopustite mi da kažem unaprijed. Neću pokušati odgovoriti na to pitanje u sljedećih 5 minuta, ali ono što želim učiniti je da ukratko objasnim zašto, umjesto da budem posramljen zbog trojedinog Boga, ja slavim ovu stvarnost. Zapravo, bez nje naš svijet nema smisla. Razmislite na trenutak o onome što smo doživjeli u 2020. godini. Zbog pandemije covida, škole, bogomolje, gradovi i cijele države su zatvorene. Ljudi su sedmicama zatvoreni u svojim kućama i stanovima. U većini zemlja još uvijek imaju pristup dobroj hrani, udobnom utočištu i obilnoj zabavi. Nisam siguran kako su ljudi preživjeli pandemije bez Facebooka i YouTubea. Ali ono što mi se učinilo fascinantnim, posebno na početku ograničenja kada su ljudi pronalazili neko zadovoljstvo radeći od kuće i noseći pidžame po čitav dan, jeste da čak i uz sve osnovne potrebne zadovoljene, život nije bio u redu. Socijalna distanca, jako važna za zaštitu ljudi od bolesti, donosi svoju vrstu bolesti. Naučne studije tokom proteklih 10 godina pokazale su da usamljenost i socijalna izolacija sa sobom nose povećani rizik od srčanih bolesti, visokog krvnog pritiska i smrti, kao da nam nikada nije bilo suđeno da živimo sami. Na prvim stranicama Biblije u knjizi Postanka možemo čitati priču o stvaranju. Tokom 5 dana Bog čini nebesa puno plamenih zvijezda, našu galaksiju punu planeta koji se vrti, zemlju koja obiluje vegetacijom, mora koje eksplodiraju životom. Nakon svakoga dana, kada je Bog pogledao svoje djelo, izjavio je, kao što bi samopouzdani umjetnik rekao, dobro je. 6. dan je došao do krunskog dijela stvaranja. Krenimo u priču i pročitajmo Postanak, 1. poglavlje, 26. do 27. stih. I reče Bog, načinimo čovjeka na svoju sliku, sebi slična, da bude gospodar ribama morskim, pticama nebeskim i stoci, svoj zemlji i svim gmizavcima što puže po zemlji. Na svoju sliku stvori Bog čovjeka, na sliku Božju on ga stvori, muško i žensko stvori ih. Zvučna fraza u ovim stihovima koje se ponavlja radi naglašavanja glasi: načinimo čovjeka na svoju sliku. Šta znači to da je Bog stvorio ljudska bića da budu slična njemu? Nije to rekao ni o drveću, ni o ribama, ni o ostalim životinjama. Samo su ljudi stvoreni na Božju sliku. Ova fraza koja je usput temelj za univerzalna ljudska prava i ljudsku vrijednost prevelika je da bismo se mogli riješiti u ovom kratkom videu. Ali želim skrenuti pažnju na jedan specifičan način na koji vjerujem da su svi muškarci i žene stvoreni na sliku Božju. Na sljedećoj stranici priče u drugom poglavlju Bog je sa čovjekom kojeg je stvorio u vrtu. Čovjek ima sve što je ikada mogao poželjeti. Ima hrane u izobilju, zagarantovanu sigurnosti, zaštitu od zaraza i bolesti i novostvoreni svijet za istraživanje. Nije mu dosadno, nije gladan, zdrav je, ima posao, ima sve što čovjek može poželjeti. Osim, pogledajte šta piše u Postanku 2
i 18. stih. I reče Jahve Bog, nije dobro da čovjek bude sam, načinit ću mu pomoć kao što je on. U prvom poglavlju Bog gleda svoje stvorenje i 7 puta izjavljuje, dobro je. Pa zapravo to kaže 6 puta i dodaje 7, veoma dobro. Dobro, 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 veoma dobro. I evo čovjeka u njegovom savršenom vrtu i Bog kaže, nije dobro. Zašto? Jer je čovjek sam. Bog još nije stvorio drugog čovjeka sa kojim bi mogao biti. Čovjek je u socijalnoj izolaciji, a bez društvenih odnosa i veza ni najbolje okruženje nije dobro. Dakle, ovo je tačka u kojoj se okrećemo pitanju trojstva. Ako je čovjek stvoren na Božju sliku, a čovjek je stvoren za društvene odnose sa drugima, ne znači li to također da je i Bog Bog društvenih odnosa? Ako Bog nije Bog društvenog odnosa, šta je on radio za sve to vrijeme prije nego što je stvorio čovjeka? Je li Bog bio u socijalnoj izolaciji? Sa ovim idejom postoji ozbiljni problemi. Razmislite o ovome. Ako Bog nije trojstvo, tada je njegov prvi društveni odnos sa nekim bio kada je stvorio nekoga drugog. To znači da je prije tog stvaranja, bili to anđeli na nebesima ili ljudi na zemlji, Bogu nešto nedostajalo. Bog je bio je Bog sa prazninom. I možemo dodati, ako Bog nije Bog društvenog odnosa, onda je stvaranje iz temelja promijenilo Boga. Prije stvaranja nije bio Bog koji je bio povezan sa nekim ili Bog koji je volio. Možete li uopće reći Bog je ljubav prije stvaranja, jer Bog nije imao nikoga drugog da voli. Ali sada, pogledajte biblijsku sliku trojedinog Boga, Oca, Sina i Svetog Duha koji postoji u vječnoj zajednici. To znači da nije bilo vremena kada je Bog bio usamljen ili nije volio ili je bio izoliran. To znači da stvaranje nije promijenilo Boga, već da je Bog to podijelio sa muškarcima i ženama stvorenima na njegovu sliku u stvaranju. A budući da je Bog društvenih odnosa i on nas je učinio takvima, to povećava vrijednosti društvenih odnosa u našem današnjem svijetu. Nije dobro za čovjeka da bude sam. Socijalna izolacija nije zemlja za koju smo stvoreni. To vidimo na sebi i to vidimo u trojstvu. Sad znamo da ovo otvara još mnogo pitanja o kako trojstvo. Ali za sada želim da razmislimo o zašto trojstvo. Pošto je Bog trojstvo, znamo da nas je stvorio Bog beskrajno pun ljubavi i društvenog odnosa. To znači da nam je dao da ga upoznamo, a ne samo da mu služimo. Da imam vezu, društveni odnos sa njim, onda također ima smisla Isusovo velika žrtva za nas. Isus je rekao svojim učenicima noć prije nego što je umro na križ, veće ljubavi niko nema od ove, da tko život svoj položi za svoje prijatelje. Isus je to rekao, a zatim je učinio zbog svoje ljubavi prema nama. Veliki kršćanski mislilac Augustin, koji je živio u 4. stoljeću, napisao je knjigu o trojstvu na 500 stranica. Kao što sam rekao, ne možemo pokriti sva pitanja kako trojstvo u 5-minutnom video zapisu. Ali Augustin je rekao nešto bitno za ovu diskusiju. Dopustite mi da parafraziram ono što je rekao. Neko može prigovoriti, vidim ljubav i vjerujem Svetom pismu kad kaže Bog je ljubav, ali ne vidim trojstvo. Ali, Augustin odgovara, zapravo vidite trojstvo ako vidite ljubav. Vidiš trojstvo ako vidiš ljubav. Pozivam vas da pogledate oko sebe. Pogledajte stvarnost ljubavi, možda u svojoj porodici ili sa prijateljima.
Pogledajte potrebu za ljubavlju i vezama koji postaje evidentna kada ostanemo bez nje. I zapitajte se, ima li smisla da ovaj svijet društvenih odnosa, punih ljubavi, dolazi od hladnog, dalekog, neljubićeg i usamljenog Boga? Ili je prisustvo ljubavi sjajni znak koji upućuje na stvoritelju, onoga koji nas je stvorio bićima odnosa na svoju sliku, onoga koji je patio i umro da ne bismo bili odvojeni od njega, onoga koji nas poziva da sudjelujemo u ljubavi i društvenom odnosu koji je on uživao od prije nego što je svijet postojao. I da dodajem još jedno pitanje. Ako je istina da nas je stvorio voljeni, trojedini Bog stvoritelj, zašto ga ne biste željeli upoznati?